Hvala gospodine predsjedavajući, gospođo povjerenice. Sporazum o trgovini i uslugama o kojem pregovaraju 23 partnera, dakle 50 zemalja, danas predstavlja najosjetljiviji, financijski najobuhvatniji trgovinski sporazum za Uniju. Uslužne djelatnosti zapošljavaju 68% radne snage, a samo od 2013. trgovinom usluga ostvarena je dobit od 173 milijarde eura. Tržište uslugama značajno se izmijenilo razvojem interneta. Premda su europski pružatelji usluga konkurentni na globalnom tržištu znanjem i kvalitetom koju pružaju, pristup mnogim tržištima im je onemogućen zbog pravnih barijera. U isto vrijeme pristup europskom tržištu je liberalniji. Mala i srednja poduzeća posebno su zapostavljena ovim nesrazmjerom. No, reciprocitet ne smije biti naš jedini cilj. Trebamo snažno braniti standarde zaštite radnika, podataka i prava potrošača. Ovo je prilika da reguliramo globalizaciju. Odredbe sporazuma trebaju biti dostupne javnosti. Drago mi je što izvješće traži isključenje svih javnih usluga iz sporazuma poput zdravstva i školstva, te što lokalnoj samoupravi ostavlja dovoljno prostora da regulira usluge i prema potrebi uvede zaštitne mjere. Hvala.